Naprimjer, nakon tog mog pitanja koje sam ja postavila za Olivera Ivanovića, pretnje sam dobijala tako što na fiksni telefon zvali moju majku i pitali da odabere boju kovčega u kojoj će biti sahranjena ćerka. Meni je, dakle, žena bila urednica, žena mi je bila direktorka, žena mi je bila HR-ka i sve te žene su jednu ženu tako pustile niz vodu. Otmu vam porodicu, otmu vam posao, otmu vam ono što želite raditi, otmu vam ono što ste radili, ne znam, 10 godina i više, otmu vam prijatelje, jer vi nikome ništa ne govorite, znači vi potpuno vas tako izoluju. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana. Ovde razgovaramo, razmenjujemo iskustva. Ja se danas jako radujem što ću ugostiti jednu koleginicu sa kojom se možda i više od godinu dana dogovaram da mi dođe, jer imamo mnogo tema za razgovor. Novinarku N1, Žaklinu Tatalović, sa kojom ću razgovarati o njenim radnim iskustvima u medijima, ali i generalno u, pa ajde ako tako mogu da kažem, toksičnim radnim okruženjima, što mislim da je jedna jako važna tema o kojoj treba da pričamo i što su iskustva koje treba da razmenjujemo. Žaki, dobro mi došla. Hvala na pozivu i tačno je da se dogovaramo više od godinu dana. Da, da, ali pre nego što krenemo da razgovaramo o našim tužnim sudbinama medijskim, moram da te pitam kako si se provela na sajmu vina. Ti imaš buran, zabavan život, imaš posao koji te vodi na razne egzotične lokacije. Prelepo sam se provela na sajmu vina, da. Na sajmu mi je prelepo, nekad mi proradi štitna. Što bi rekla sam, dinja. Nekad pa nisam probala ništa. Dakle, sve ono što su gledalci imali priliku da vide, što smo im objavili, to je tako bilo. Iako je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić želeo da popije tu čašu vina sa mnom, on ih je popio niz, ajde da ne brojimo, a ja nisam popila nijedno. Tako da nismo nazdravili. Znači, dobro, to je kontekst. Naš predsjednik voli da posećuje sajam vina. On je, kako kažem, lice sajma vina. Mislim, kao, ozbiljno ga izreklamira pre nego što počne. Da, i ti si tamo bila da uzmeš izjavu i na svom Instagramu si podelila neke, da kažem, čak i duhovite malo momente. Ali kako to izgleda u praksi? Dakle, ti stalno dolaziš, više manje uvek imaš sličan radni model. Znači, hoćeš da postaviš pitanja ozbiljno i iz iste energije ih postavljaš, a onda naiđeš na svašta. Naiđem na svašta. Uglavnom, znači u 99,9% slučajeva nailazim na to da sam izdajica, da sam neko ko je zaposlen u Kurtijevim medijima, da ne volim srpski narod, da ne volim srpsku decu i tako dalje i tako dalje. To je sve čitav onaj repertoar koji predsjednik Srbije govori, ne samo meni, nego svima kogod hoće da postavi pitanje sa N1 televizije. A onda se to desi jednom, ja kažem, evo sad jednom u 100 godina, se desi da predsjednik hoće da popije vino sa mnom, ali je pre toga, ajde da uozbiljimo priču, zaista dosta popio, pa je onda to primetio i predsjednik Crne Gore, pa je želeo sa njim da se zameni, pa je onda tu bilo da smo konstatovali da je predsjednik opušteniji u tim situacijama prema N1 televiziji, pa možda iskoristimo onu "U vinu je istina". Dakle, ja imam neki moment kada tako ti jako krupni, nezgrapno krupni muškarci kad su pijani, ja stalno imam oči da će se srušiti i da će da nas, ne znam, vrlo mi je neprijatno da budemo u blizini nezgrapnih pijanih ljudi iz nekog razloga. Možemo mnogo da popije, tako on kaže. Taj dan pio je antibiotike, pa kao... Dobro, svako može mnogo da popije, ali na što to liči? To je pitanje. Pa to je sad već njegova stvar. Sećamo se prošlog sajma vina kada mu je Suzana Vasiljević uzimala i otimala čašu iz ruke. Ovoga puta je to prepušteno bilo samo njemu. Kako se ti nosiš sa tim? Jer mene iskreno mnogo puta uznemiri me taj odnos. Kao neki trigger. To je jedno patronizovanje na onako najplićem mogućem nivou u ophođenju, u boji glasa, u govoru tela, onda u tom odabiru reči. To je ispod svakog nivoa, ne političkog i državničkog, nego i ljudskog. Stvarno kao neka slava u nekoj lošoj porodici da si se zatekla i sada je tu neki pijani tečaj, svima je neprijatno, ne možeš da odeš, a ja ne idem na takve slave i onda upalim dnevnik i onda sam ponovo na takvoj slavi. Eto, to je moj neke, sad ovo je podcast, to mogu iskreno. Žao što moramo da vam... Žao što te stalno odlašim na tu slavu. Što te stalno vodim na tu slavu. Ali da, tako je bilo na toj slavi, ali ja sam uglavnom u poziciji i mogu da kažem da su okolo. Evo ono što ljudi ne vide, to najviše vole i da čuju. Dakle, okolno su svi bili šokirani što predsjednik uopšte ima neku komunikaciju sa mnom kao novinarkom N1 televizije. Znači, apsolutno šokirani. To su, ne znam, Informer televizija, Alo, Gordana Uzelaca, Pink televizije, Tanjug, Juronju. Svi ti, kako da kažem, sve neke medije koje je predsjednik sam stvorio, da ga oni tako prate i tako jedno 20-30 kamera da idu za njim gde god. Oni su svi bili kao šokirani i šta sad? Kako sad oni da se ponašaju? Zašto? Jer obično kada ja postavljam pitanje tu je Gordana Uzelac da to prekine ili Bojan Dacović da tu uskoči sa nečim drugim. Tako je to na konferencijama ili na bilo kojem drugom događaju. Ali sad recimo nije bila ta prilika. Uglavnom, ono kako se ja osjećam, ja ću reći nešto što ne bi trebalo niko da doživi. Ja sam oguglala šta god. To te pitam. Da. Ja sam oguglala i to izgleda kao kada vas neko stalno udara u jedno mesto, na primjer u koleno, i onda to koleno vas u jednom trenutku ne boli jer ono počinje da bridi. Tako da sam ja oguglala na sve te uvrede, na sva ta ponižavanja, na sav taj repertoar i trudim se samo da vratim predsjednika na pitanje koje sam postavila, ali on ni to ne voli. Pa ne voli da se vraća na to. A kako si došla do toga? Jer ti se sviđa što si oguglala? Ili te brine? Ne, to me brine. Brine me kako sam oguglala, zato što sam stalno na tim konferencijama i usamljena sam na tim konferencijama. Ja bih vrlo voljela da na tim konferencijama imam kolege koje će se nadovezivati na mene. Ima dosta medija, na primjer, ne znam, da svi dođu iz Danasa, Nina, Krika, Birna, Cinsa, svi oni koji se bave radom institucija i radom predsjednika Srbije, kad bi svi oni došli, pa nas bilo jedno 9-10, predsjednik ne bi mogao tako da se ponaša. Tako da sam ja u suštini usamljena na tim konferencijama i znam tu dozu, kako si rekla, toksičnosti koju moram da prihvatim, da bi svi oni imali odgovor na to pitanje koje sam ja došla da postavim. Jer sve ostala pitanja su zapravo naručena i nemaju smisla, niko ih ne koristi osim medija kojima upravlja sam Aleksandar Vučić. A kako se to dešavalo? Znači ti si bila na prvoj 12 godina i otišla si 2018. godine. Kako je izgledala ta progresija? Jer to nije bilo uvek tako. Nije bilo uvek tako i počinje da se dešava kada Aleksandar Vučić je prvo bio potpredsjednik vlade i ministar odbrane. Tada je premijer bio Ivica Dačić, predsjednik Tomislav Nikolić i to se tada nije osjetilo. Ja sam neko ko prati Skupštinu, ko prati predsjednika države, ko prati premijera. Tada nismo mogli mnogo da osjetimo, pa ima onih ljudi kao što niste odmah prekinuli. Zato što se nije odmah osjetio taj pritisak. Počinje kada on zapravo zauzima premijersko mesto, ali ni tada ne počinje odmah. Ne naglo. Ne naglo, nego postepeno koliko on ima mogućnosti, on toliko pritiska. Onda kada je došla urednica na prvu televiziju koja je recimo sa njim u kontaktu 24/7 i koja postaje odjednom kada on postaje premijer tu i glavna urednica na prvoj televiziji, onda se taj pritisak zaista osjetio i onda smo počeli da ga osjećamo svi. Sad, obično pitaju zašto onda nisam otišla. To je moja kuća koju sam ja gradila 12 godina i sada koju sam postavila prvu ciklu, još dok je bila Fox televizija. I mi smo svi tu uglavnom bili od početka. Kada vam neko uleti u kuću 12 godina, vi prvo pokušate da odbranite tu kuću. Nećete odmah da pobegnete iz te kuće. A imaš neki osjećaj da ne veruješ da je to stvarno? Imaš osjećaj da će to da prođe? Da se, kao sad ovo je faza. Da, imaš osjećaj da će to da prođe jer kao ne može i kao u jednom trenutku svi će se pobuniti, svi će doživeti to nešto. Međutim, ja do 2018. taj period od 2016. do 2018. kada ja vodim zapravo najveću borbu da neću da postavljam pitanja koja su mi naručena, da neću da radim priče koje su mi naručene, da neću da radim na taj način, da neću da radim nekome propagandu. I tu sam bila vrlo, vrlo usamljena jer onda imate kolege koji mi kažu ja imam dete. Imate kolege koji mi kažu ja imam kredit. I ja to ne mogu da radim. Ja ne mogu da kažem neću da idem da pratim predsjednika Srbije na neki put. Ja sam uvijek bila ta koja je govorila neću da idem da pratim predsjednika na bilo koji put ili da radim, ne znam, intervju koji on zahteva i onda je bilo moraš da ideš ti jer oni traže da ideš ti jer kao hoće iskusnijeg novinara, neće nikog koji ima manje iskustva. Ja, da se razumijem, Aleksandra Vučića pratim od kad je bio opozicije u Srpskoj radikalnoj stranci pa nadalje, znači to je sad već 22 godine. Da. Pa pričala smo malo pre kako ga se sećamo i od pre 20 godina. Ja nisam profesionalno pratila. I to nije isti čovek. Nije. Dakle, on sada ovde ima na Prvoj televiziji urednicu. To je žena koja je sticam okolnosti radila sa mnom na BK televiziji. To je žena koju je mene direktor tada pitao je li okej da je dovedemo kao urednicu, koju sam ja rekla da, ja ću pomoći da se ona snađe ovde, pomoći ću ako je bude neko ignorisao ili šikanirao. Pomoći ću i da se uklopi. Ja sam zaista to radila da bi ona mene posle mobingovala. Meni je, dakle, žena bila urednica, žena mi je bila direktorka, žena mi je bila HR-ka i sve te žene su jednu ženu tako pustile niz vodu dok ja nisam više mogla da izdržim i morala sam da odem sa televizije. Imaju i događaj, sad ćemo da pričamo o kojim se događajima radi. I bukvalno da odem na ulicu. Znači nema, sad kao prelazim negde, odlazim. Nego ja se prvo borim i sa tim mobingom i to traje nekoliko meseci i onda sam donela sama odluku na osnovu konsultacije i sa lekarima i sa advokatima da je besmisleno sve to što ja radim i da je najbolje da radim neki drugi posao. Znači ti si već posle 6 meseci, da kažem, intenzivnog tog mobinga imala neke prve simptome koji su somatski, ako sam te dobro razumela. Znači fizički je krenulo da ti utiče na zdravlje. Ne, ja to otkrivam kasnije, ali recimo prvi simptomi mobinga jesu da vam niko ništa ne daje više da radite. Aha, to je simptom praznog stola. Simptom praznog stola, to se tako zove. Mislim da se o tome malo priča i da ljudi o tome treba da znaju. I recimo ne daju mi da radim ono što zapravo ja radim, ja sam politički novinar i ja ne mogu više da pratim politiku. Ne mogu više da pratim politiku od trenutka od ubistva Olivera Ivanovića i od kada sam ja postavila, tada nastaje to čuveno, ali to mene nešto pitate, kada sam ja postavila pitanje, a vrlo dobro znamo da je Oliver Ivanović govorio da mu se preti, da nije to krio, pa ko mu je pretio? Tada je bio prvi i najgori mogući odgovor od predsjednika Srbije. Ja ne znam uopšte odakle je sve to dolazio, da sam kao ja neka medijska satrapa, ako mogu tako to da formulišem, koja radi za neku opoziciju i šta ja sad to pitam i zašto ja sad to pitam i to je teroristički akt i ne može to tako. I tu zapravo dolazi do prvog mog šoka na koji način mi se odgovara na jedno pitanje. Znači, mene su probudili, rekli da je Oliver ubijen, da idem hitno na predsjednikovu konferenciju. Pre toga sam ja uradila onaj čuveni intervju sa premijerkom Srbije, tada je Anom Brnabić, gdje sam izvadila te račune. Da, i čak od penzije. I čak od penzije i čuveno to pitanje koliko ostaje. Znači da to je sve bilo na prvoj televiziji. Dakle, ja nisam prihvatila da sada ja idem da radim intervju, jer bukvalno sam pitala, ali ja mogu da pitam sve. Znači, evo, ovo nikad nisam pričala. Mogu da pitam sve Anu Brnabić, gdje mi ta urednica odgovara, možeš, ona nije član Srpske napredne stranke i za nju nas baš briga. Međutim, kad sam ja sve to uradila, ona nije dala da se to emituje, pa je ta čuvena priča, to sam već govorila, pa smo mi radili dva intervjua, jedan u kojem ima to i taj deo, pa jedan u kojem nema taj deo, pa smo slučajno pustili taj intervju 6. januara u kojem ima taj deo, pa smo onda išli na razgovor svi mi koji smo radili taj dan, pa sam ja onda 4 sata provela na razgovoru sa njom, da to tako ne može. A kako izgledaju ti razgovori? Ti razgovori... agresivno, pasivno, agresivno? Ti razgovori izgledaju tako što čim uđete u kancelariju, ona vas pita ste vi normalni. Da si ti normalna? Jel ti znaš šta radiš? Jel ti znaš ko će sada mene da zove? Jer ti znaš da sam ja pre neki dan provela 6 sati u vladi Srbije zbog tebe. Jel ti znaš da on više to neće da čuje? I kada pitate ko je on i kada kažete da vi to ništa ne znate, kako mogu ja to da znam, onda vam ne dobijete odgovor ko je on, znaš ti dobro ko je ona. Dakle, onda ja odlazim u HR, jer nisam u razgovoru sa kolegama, vi shvatite da su neke kolege već išle u HR. I kao idi, oni već sve znaju, ali kao idi ako nas bude više, koji se požalimo na istu osobu i isti tretman koji imamo, koji je nemogući, koji je čist mobbing, možda nešto i uradimo. Ja odlazim, međutim kada uđete kod HR-ke, ona mi kaže znam zašto si došla, ne mogu ništa da uradim, jer ti mnogo bolje znaš ko su oni. I tako nekoliko puta, dok na kraju ona meni nije rekla vidi ti si politički nepodobna za ovu televiziju. I to je odlučeno sa vrha i moj predlog je da se ti spasiš i odeš odavde. I ja sam zapravo tražila da pređem u neku drugu redakciju. Da pređem u eksploziv, u ekskluziv. Znači nešto što zapravo ne radim. Da pređem kod Ivana, da radim samo sa njim, pošto sam ja radila iza njega kada su političari bili u pitanju. Kod Ivana Ivanovića. Da, kod Ivana Ivanovića. Ne, nije bilo nikakvih mogućnosti, ali nigde nije bilo mesta. I to je to. Znači, oni vas bukvalno dovode do toga da ili ti više nećeš raditi politiku ili ćeš moćno se pokupiš i da odeš jer je tako stiglo sa vrha. Te sam ja onda odlučila, ajde kao više neću da radim politiku. I onda odlazim na onu čuvenu deponiju gde, tada su bili beogradski izbori. Ja odlazim na deponiju kod Pančevačkog mosta, tamo radim priču, odlazim u Vinču, tamo su me ljudi pustili, ja se vraćam, pravim priču. Posle emitovanja te priče meni stigne njen poziv ponovo da dođem u kancelariju gdje mi kaže, jel tebi to Đilas rekao da ideš da radiš deponiju? Tako da, kažem, ne brate, ti si me jutros poslala da radim deponiju jer ne mogu da radim, da idem da pratim politiku i da pravim neki politički prilog. Onda je stiglo to najgore što je meni ostalo u sećanju jeste jel ti znaš da na svojim leđima nosiš 2 televizije, to su sad tada bila Prva i 92. I da ako tako nastaviš, da radiš kako ti misliš da treba da radiš, da mi nećemo dobiti platu. Da nam neće dati reklame više. To je nešto što u tom trenutku ja ne mogu nikome da kažem. Ja to ne mogu da kažem ni kući svoje mami. Ja to ne mogu da kažem ni svom okruženju. Šta ja u tom trenutku nosim na svojim leđima i zašto ja ne odem, nego eto kao ostajem tu i radim neke gluposti. Dakle, pokušavam, znači to su sve neke iluzije kroz koje vi prolazite, da zapravo se to ne dešava i da vam se ne dešava to. Ja sam u jednom tom trenutku bila kao urednik vesti. Da vam se ne dešava to da dobijete mail iz Nemanjine 11 kako treba da vam izgledaju te vesti. Dakle, ja nisam u tom trenutku samo daktilograf koji će da prekuca to, nego sam i novinar koji će kaže ovo ne može ovako. I onda mi kaže ako ne može ti idi kući. I onda se ja spakujem pa odem kući. I to tako danima i danima traje. Pa onda ne znam. Priča koja je isto pogodila. Ja pričam selektivno priče za one koje drugi ljudi mogu da ih potvrde, ali ja neću nikoga ugroziti. Dakle, ovdje smo bili u pitanju koleginice Žana Bulajić i ja, pa sam i od nje dobila dozvolu da ispričam tu priču. Dešava se na našoj smeni, ja sam urednik, ona novinar, da se obesio radnik u Goši i da mi to moramo ispratiti. Jer je tamo neki štrajk trajao danima, jer ljudi nisu dobijali socijalno, nisu dobijali zdravstveno, nisu dobijali plate. I mi smo to uradili kako je trebalo u 2 sata. U 6 sati je došla naša urednica i rekla to više nije vest. Znači to više nećete, povuci Žanu sa terena i to više nećete nigde objavljivati. I tako to izgleda. I onda ja kažem dobro ja ću ići kući, onda Žana kaže dobro ja ću ići kući. Je li to jedan osjećaj usamljenosti u tim situacijama dok, kada ti kaže, nosiš na svojim leđima, to je u stvari ona izolacija nasilnička. I ti dok si govorila, mi sad sve vreme govorimo o medijima, ali nekako sve vreme imam osjećaj da sa tvojom pričom može da se poistoviti, možda da strašno mnogo ljudi iz javnih preduzeća, raznih, da uopšte nije izolovano na medije, samo je možda drugi fazon, ali da je to sporo kuvanje žabe i taj osjećaj izolovanosti da si samo ti problem. Da, meni je neko tražio da ja postavljam određena pitanja, danas neko nekome traži da skuplja kapilarne glasove. Znači, to je identičan osjećaj da vam traži nešto što nije vaš posao i što vi neće i što vaše telo, vaša unutrašnjost, vaš um ne može da podnese i ne može da iznese onako kako je neko drugi zamislio. Dakle, kako neko drugi ima očekivanja da ja treba da radim. Mene tome nisu učili, nažalost, tih prethodnih 20 godina, odnosno 18, i nisam ja sad prvi put došla u kontakt sa svima njima. Ja kažem, ta urednica mi je u kuću dolazila. Dakle, radili smo dugi niz godina zajedno. Ja pratim tog Aleksandra Vučića, odnosno Srpsku radikalnu stranku, pa Srpsku naprednu stranku od kad sam imala 18-19 godina, kad sam počela da radim. Dakle, ništa to nije kao je sad se to desilo. Znači, to se sve postepeno dešavalo. Ja sam onda rekla, ok, ajde, nećemo raditi ni te deponije. Međutim, mi smo uvijek na Prvoj televiziji, to je interesantno, imali, pošto je vlasnik bio Grk, mi smo uvijek imali nekog Amerikanca ili Engleza koji je bio supervizor. I oni ne znaju sad to šta se dešava. I nemoguće je bilo kome sa strane, ja mislim, i dan danas objasniti kako je to i šta se dešava. I oni kažu da, ali nama je na toj deponiji i na vestima bio Pik i mi hoćemo da ti to nastaviš da radiš. I onda traže od nje da ona to nastavim da radim, ali ona to ne da da radim jer sam ja išla navodno po njenom da ja tamo deponiju radim zato što me neki političar tamo. U tom trenutku Dragan Čilas nije ni bio političar. Znači potpuno jedno opšte ludilo gde se vi nalazite između dva bubnja i ovako znači. Kao da vas udaraju sa svih strana. Naprimjer, nakon tog mog pitanja koje sam ja postavila za Olivera Ivanovića, pretnje sam dobijala tako što su na fiksni telefon zvali moju majku i pitali da odabere boju kovčega u kojoj će biti sahranjena ćerka. Ja to nikada do sada nisam izgovorila. I gdje ona mene pita da li ti uopšte to govoriš na televiziji, da li ti imaš podršku sa televizije. A ja na televiziji doživljavam pakao. Dakle, ja ne mogu njoj da kažem ne. Mene tamo hoće da oteraju. Vidi, ako se to sutra desi, možda se i desi. I onda nemaš nikome ni da kažeš. Nemaš, znači, i ti taj teret sav nosiš jedan period sam. Onda sam, ne znam, radila priču s paratekvondijskinjom koja nema šake i stopala, koja nije dobijala nagrade, one novčane na vreme. Devojka sa krilima? Nije. Ovo je druga. Znači, naša paratekvondijska koja, recimo, ima 3 zlatne medalje u nekom posljednjem trenutku kada mi radimo tu priču, ali ne može nikako da naplati. I jako je krivo što, na primjer, ne znam, šarkaši, vaterpolisti, svi oni dobiju novac odmah dan s dan, a ona to ne može. Ona preda sva dokumenta u Ministarstvu za sport i omladinu i ne dobije to. I da bi izdržavala svoju majku i sebe, ona mora da pere sudove. Ja napominjem da ona nema šake i stopala. Mora da pere sudove u jednom restoranu. Dakle, naša zlatna paratekvondiskinja. Nakon te priče je bio opšti haos da, kako je meni to tada rekla, ne može ništa više se objavljuje povodom te devojke jer on ne želi da je više vidi na ekranu. Njoj je preko noći isplaćeno sve iz Ministarstva omladine i sporta. Ja sam bila u komunikaciji s njima, ne mogu znati sve to da nemam dokumente i da nisam potkrepljena svim tim. Su mene zvali da mi kažu da se u sred noći vraćaju, da odrade i da će njoj biti isplaćeno za posljednje 3 medalje koje je osvojila novac. Nakon toga je normalno da uradiš priču. Ona je željela da uradi priču sa mnom, da se zahvali na svemu tome. Ne, to nije bilo dozvoljeno. I to su neki trenuci koji su zapravo presudni, tih nekoliko priča, te prijetnje koje sam ja dobila, koje ne možete kao sada na N1 televiziji da dođete i kažete prete mi, pa onda te pozove i tužilaštvo i ti, jer ja nemam kome da kažem da mi prete. Jer to niko neće da objavi. A s druge strane imate porodicu, imate prijatelje kojima govorite ma sve u redu, a oni si vide da nešto nije u redu. I to je zapravo taj trenutak kada ja odlučujem da dam otkaz. E sad, zašto ja, često se postavlja to pitanje, zašto ja pričam o tome? To se postavlja za sve žrtve svih oblika nasilja i što nije ranije i zašto priča o tome i to je jedan model koji je vrlo, vrlo sličan, nažalost. Zato i pričamo o tome, zato što bukvalno može da se preslika na bilo što. I zato što se ljudi neki tamo osjećaju kao da su sami. Da. I zašto ja pričam? Ja pričam o tome zato što nemam ugovornu klauzulu da o tome ćutim. Sljedeći godinu dana svi su napustili tu redakciju. Dakle, nema osobe koja je ostala, sem ćerke, urednice koja je zaposlena na moje mjesto sa stavom. Znači, i to se dešava. Ja sam, možete da raskinete ugovor tako što ćete sporazumno otići sa te televizije i dobiti otpremninu za svojih 12 godina rada tamo i oni vam ponude još novca sa kojim vi možete, znači ako ja sam tamo radila od početka, oni daju ogromnu otpremninu i daju još dodatno vam ponude novac sa kojim vi možete da rešite neke vaše probleme i da nikada o tome više ne pričate. Ta otpremnina za mene je bila zaista velika količina novca sa klauzulom u tom ugovoru da ja nikada neću pričati o onome šta se zapravo dešava na toj televiziji, ko je sa kim na vezi 24/7, zašto ja neću postaviti pitanje, zašto postavljam ovo pitanje, kako je bilo na putovanjima, šta smo mi sve morali da prolazimo. Mnogi su taj novac uzeli i ja im ne zameram. Ja sam taj novac odbila, ja sam dala otkaz televiziji, napisala zbog čega, da to tako, ako uopšte, pošto privatna televizija može i da ostane zapisano i na osnovu toga ja mogu da pričam o tome i potenciram tu priču, a eto neke druge kolege koje su čak sad i na našoj televiziji i na Novoj ne mogu da pričaju. Neki su pokušali pa im je odmah stiglo da će morati da plate kaznu zbog toga što pričaju o takvim stvarima. Tako da je moja mogućnost bila ta da ja ne želim taj ničiji novac koji će mene da ućutka. Ja nisam znala šta ću, nisam znala gde ću, nisam znala da ću ja promijeniti profesiju, da se ću baviti tim novinarstvom, da ću da uđem u neke druge vode, ali sam znala da ja želim da ostanem novinar na kakav takav način. I to je ono što je, na primjer, mene očuvalo. Znači, da mi ne... Oni su meni... Otmu vam porodicu, otmu vam posao, otmu vam ono što želite raditi, otmu vam ono što ste radili, ne znam, 10 godina i više. Otmu vam prijatelje, jer vi nikome ništa ne govorite. Znači, vi potpuno vas tako izoluju i onda vam ponude novac, kao da to sve malo regulišemo, a da ti malo ne pričaš o ničemu. Ja sam sve to odbila. Zbog toga sam možda ja nekome dosadna i zbog toga ja pričam o svim tim obizima, svim tim putovanjima. I to je za sada, ono, ja uvijek kažem 6-7% sam ispričala, nisam sve. I zaista bih žela možda i da ohrabrim ljude na koje se vrši. Ja sam prošla taj čitavi medicinski postupak dokazivanja mobinga. U našoj medicini rada postoji ozbiljan tim stručnjaka koji na tome rade. I dok ne dođete tamo i dok ne počnu, recimo, te 3 doktorke da vas ispituju, vi pojma nemate kroz šta ste prošli. Kako je to izgledalo? Mislim, one stvari koje želiš da podeliš. Da, to izgleda tako. Novinarka si, pa ne moram da se ograđujem, znaš šta te pitam. Pa to izgleda tako da kada oni vam počnu postavljaju pitanja i traže da vi to odgovarate, da ne možete da vrdate više na ta pitanja, da vi ne možete da se zaustavite. Ja, recimo, nisu mogli 5-6 sati da zaustavim. Ja sam tada krenula da plačem za sve ono što mi se dešavalo poslednjih 7-8 meseci na televiziji. Znači, ne mogu da vas smire, ne mogu da zaustave uopšte, eto, to plakanje. Vi tada počinjete da shvatate kroz šta ste vi prošli, šta je zabranjeno, mi pojma nemamo šta je zabranjeno i kako zapravo poslodavac treba da komunicira sa nekim, da se ne ograničavamo sada na medije, znači pojma nemamo, stvarno. Hoćeš da daš primer neki, baš zbog tih ljudi koji se sada osjećaju u sebe? Pa to je taj primer, znači jesi ti normalna, znači mora ovako, ne može tako kako treba, znači moraš da kažeš ovo. Ti moraš sada da odeš i da kažeš da je to bio teroristički napad na Oliver Ivanović. Ja kažem samo to. Ona kaže samo to. Ja kažem, pa dobro, zar nismo rekli da ćemo od N1 televizije tražiti snimak gde Oliver govori to što govori, a onda se ja nadovezujem sa mojim pitanjem. Ne, ti si došla sad ovde u 6, mi smo u 5 to sve obustavili. Znači ti ideš sad tamo i ja onda bukvalno odem i kažem jednu rečenicu. Da imate i Gorana Dimitrijevića koji je šokiran u studiju gde sam ja rekla jednu rečenicu. Kao, kako drugačije? Da izađeš a da u tom trenutku ne zaplačeš. I onda dolazite do toga da svaki dan dolazite kući i vi zbog nečega plačete. I neki kažu osjećaju kao tu rupu u stomaku. Ne, kao ja sam osjećala da hodam pored sebe, da to nisam ja. Znači da ja nešto moram tamo da idem da uradim, ali da to nisam ja. I da ću ja otići i reći te 2 rečenice, ali to nisam ja. Ako mogu da prenesem taj osjećaj. I to tek shvatate kada odete zapravo kod lekara i kada vam svi oni počnu postavljaju ta stručna i pitanja koja su vezana zapravo za posao koji ste vi radili, za ono šta su vam oni govorili i za to kako ste se vi osjećali posle toga. To je bukvalno nezaustavljivo. Idete svaki dan i na kraju dobijete dokument da je to apsolutno čist mobing. Idete na komisije, idete kod raznih lekara koji vas posle savjetuju, ali hoćete li opet prolaziti kroz sve ovo. Znači, suđenje za mobing traje negde oko sigurno 4-5 godina. Mislim, evo, moje tužbe protiv Vučićevića i Jace Lukasa se vuku, evo, sad će 4. godina. Znači, za mobing možete da provedete 4-5 godina na sudu i da stalno proživljavate to isto. Savet lekara, pošto sam ja tada i otkrila da sam dobila upalu štitne žlezde koju ja vučem ne znam od kada, samo na osnovu izmerenih krvnih analiza i tog čuvenog CRP-a koji smo sad svi vadili pa znamo šta je. Svi smo ga vadili u koroni pa znamo šta je. Ja recimo do tada nisam znala da je to... Mene su pitali kako uopšte stojite na nogama kada već duže vreme imate temperaturu sve vreme. To su sada kao neke sitnice koje vama počinju da izbijaju kada ste vi rešili da odete odatle. I ta upala štitne žlezde se ne može lečiti. Morate ležati 2 meseca. Ja sam tada to leto ušla u pregovore sa N1 televizijom i kada me N1 televizija prihvatila, i to nije bilo tako lako, i ja sam odmah otišla na bolovanje. To je bilo recimo isto najstrašnije za mene. Ja sam sada konačno došla i konačno, ali ne, prosto nemate snage, vi imate već duži vremenski period, temperaturu, vaši hormoni su potpuno u ludilu, vaš čitav status organizma je poremećen, jer kao imate upalu štitne žlezde i ona utiče na sve. Imate ubrzan puls, ne znam, imate apsolutno sve, voda vam se skuplja u organizmu, gojite se ili mršavite u zavisnosti kakav vam je period. To su ogromni skokovi u telesnoj masi. I jedini lek je da ležite mjesec dana u krevetu i da pijete aspirine i da pokušate sami sa sobom da se smirite. I eto, na sreću tih nekih doktora koji su ulazili tako u moj život nakon toga mog otkaza, ja sam se izvukla. Jeste to sve ostavilo posljedice i na štitnu žlezdu i na sve, ali eto, nije bilo nešto što je bilo za operaciju. Postoje verovatno ljudi, ja sam to vrlo mlada doživela, pa oni kažu možda i zato organizam bio jači. Postoje ljudi koji su možda stariji, možda udari na nešto drugo. Ali tako se to završava. Znači, dok vas ne oteraju u krevet, neće vas pustiti. I želja im je da nikada se više ne bavite tim poslom koji se bave. Je li to taj moment kada radiš to veštačenje u stvari svog tog radnog dela u kom si bila mobingovana, to taj moment kada shvatiš da si išla na posao gde si u stvari primarno zaposlena da radiš i donosiš odluke, jer većina ljudi na svom poslu donosi odluke, a u stvari svakodnevno dobijaš naređenja. I kad se setiš da su ta naređenja nedopustiva, da si se navikla na njih. Ne u smislu da ih izvršavaš, ali da si navikla da su ona tu. Pa da, vi u tom trenutku kada dobijate ta naređenja uopšte ne shvatate da to ne sme. Ne, nego da to ne sme niko da vam radi. Ja to nisam znala dok ja, znači to tako mora. Vi kao ste zaposleni u privatnoj kompaniji koja je odabrala sad tu neku osobu koja ima tamo na vezi sa premijerom i kao šta sad, kao to tako mora. Ne može drugačije. Ako ja probam drugačije, a nije da nisam probala, eto probala sam, bar sam ispričala 4-5 stvari, a ima ih još, nego ne mogu da ih iznosim jer bi možda nekome sada nanela da ima neke posljedice zbog toga. Vi tada nemate pojma da to ne može, da to ne sme, da HR služi za to da on vam ne kaže sa vrata znam šta ti se dešava i ne mogu ti pomoći, nego da to uspe da razrešite tako u normalnim kompanijama, ako ništa drugo da vas sasluša. Ne, znači ta žena je služila tamo samo da piše otkaze i te otpremnine i da povećava cifru u zavisnosti na kojoj poziciji. Ti si ta generacija koju sam zakačila i ja, gde postoji ta neka mreža novinarska koja prevazilazi jednu redakciju, dakle kao esnaf, ko taksisti. Jesi se osetila otkinuto od kolega u tom periodu? Mislim da je to isto jedan primjer, da se ti sad osjećaš kao ok, ja sam sada ušla u ovo. I čak se brinem da i mnogi ljudi u javnim preduzećima koji su ušli u nešto imaju taj osjećaj da su se sad odvojili od svoje zajednice, od svojih kolega, da su oni sada tu i da iako izađu će biti sami i da kao ajde možda bolje da ostanem jer ovako makar imam platu, ali ako izađem da te ubede da si ništa za ove druge. Da, to je to. Znači potpuno ubijanje samopouzdanja, potpuno odvajanje od kolega. Onaj osjećaj kada uđete u redakciju, a svi gledaju u vas jer možda znaju da će sad na vas da počne neko da viče, a vi niste spremni na to i da će neko da vam govori jel to ne može tako, jesi ti normalna, šta si ti umislila, ko si, da možeš svakog da pitaš šta hoćeš i da... Ja postavljam ta ista pitanja, mislim i ona su prosta i jednostavna su i na isti način ih postavljam već decenijama. Možda su sada ona došla do izražaja zato što je bukvalno sve ubijeno i postoje eto tako te 2-3 svetiljke u N1, Nova, portal Nova, portal N1, Danas. Ali ja ih postavljam uvek na isti način. Ali šta me sad zanima? I onda ste potpuno odvojeni. Sve odvojeno. Nema niko ko će... Znači, vi sedite sami. Kako da kažem, ja dođem i sednem sama, ručam sama. Ljudi se plaše da komuniciraju sa vama, jer šta ako neko pomisli da vi ne komunicirate o garderobi, nego da komunicirate ne znam ni ja šta, jer kao sve je u staklu i sve se vidi. Eto. Znaš što me sada zanima? Ti si prošla kroz jednu fazu ekstremnog mobinga. Ja sam isto imala iskustvo mobinga na poslu i znam da sam imala neku vrstu postraumatskog posle toga. Znači, kada sam prešla u sljedeću redakciju u kojoj su međuljudski odnosi bili dobri, meni trebalo bar 2-3 mjeseca, recimo, da se ja osjećam opušteno da pričam na kolegijumu, što nikad meni nije bilo problem, jer su pre toga na kolegijumu uvijek bile ti strašne svađe koje nisu imale veze sa politikom, samo su bile stvar prosto takvih ličnosti. I mnogo je manja bila tenzija, ali sam opet imala te takve posljedice. Ti se sada iznova na neki način, iako si u jednoj redakciji koja nije takva, ako sam dobro shvatila, ti se iznova vraćaš u jednu toksičnu atmosferu na tim konferencijama. Kako si se pomirila sa tim? Jer u redu je i profesionalizam i sve, ali to je trigger. Mislim, meni odavde deluje kao da je trigger. Mislim, meni bi bio trigger, zato te pitam. Ne pričam sada kao na nekom stručnom nivou, nego prosto, brate, ako mene triggeruje da te gledam, onda ne znam kako tebe ne triggeruje. Da, što se tiče redakcije, ja sam imala tih 2-3 meseca gdje dolazim i pitam jel može ovo? I gdje mi svi govore radi kako misliš da treba da radiš. Znači, nema ovdje može, ne može. Znači, ako se to desilo, to se desilo i to ide tako. I stvarno mi je trebalo da se naviknem na to, da se dekontaminiram, ja to tako govorim. Jeste, to je bukvalno. Ja sam bio Igor Radosavljević, izvini sada, psihijatar, i Zlaze Lazarevića, on je upravo govorio o tom postraumatskom sindromu koji neminovno prati mobing i to isto treba da možda znaju ljudi koji izlaze iz tih političkih, toksičnih okolnosti, da je to proces, da je ta usamljenost proces i da je ta posljedica da ti sad misliš da si sada postala neka poslušna osoba, ne, ti si prosto navikla na buku i treba ti vreme da se navikneš na život. To oslobađanje od straha je stvarno proces koji traje dugo. Znači, ne mogu ja sad ispričati ovu priču pa će neko sutra da ode i da kaže aha, sad ću ja da se oslobodim straha. To je proces koji traje i koji moraš da rešavaš sam sa sobom, ali možda priča da si ti u nekoj vrsti pritiska i da si u nekoj vrsti mobinga i da to ne sme nekome pomogne da se prepozna, jer ja tada nisam znala da sam ja u svemu tome. Znači, ne znate, vi idete s puta, ja odem u Rumuniju i vratim se pre nego kolega iz centra grada. Taka je bila vrsta mog posla. Znači, ja ulazim u taj avion, putujem i vraćam se istog dana. Niti znam gde sam pošla, ni šta sam došla, kamo li šta sam rekla u svemu tome. To prosto nije normalno, ne samo fizički, nego u potpunosti i psihički. I potpuno je to odvajanje od redakcije i potpuno potrebna za jednom dekontaminacijom. Čak i danas prepoznam sebe gde kad priđem nekom uredniku i kažem jel može ova rečenica ovako? I oni su svi kao da, ćeš stvarno da... Kažem, ali ajde neko pročitaju 2, 3, 4, ipak za svaki slučaj. Znači, i onda ja shvatim da je to... Dobro, ali to ne mora da bude novinarski, to možda bude i stilski, to je normalno. Da je to neka posljedica kao, jel ja sad opet pitam nekog nešto, jel može, jer kao, jel sam ja sad tu nešto rekla što nije, jel smo gledali istu konferenciju. Na konferenciji, da, to se vraća, ali ja sad više nisam sama. Dakle, ja sad imam mogućnost da radim svoj posao i da mi niko kad se vratim sa terena ne zameri šta sam ja radila, pitala, rekla. Znači, ja imam potpunu slobodu da se bavim svojim poslom. Zato možda ta toksičnost koja mi se dešava na konferencijama sada ne dopire do mene kao što je dopirala pre. Pa da, u stvari ja nisam to dobro procenila. Tebe najviše povređivalo to što ti ne možeš da pitaš i što ne možeš da ga iznerviraš. Sad kad možeš da ga iznerviraš, ti u stvari uživaš. Ja sam obužena. Kao da pijem vino. Ti u stvari uživaš, da, tebi ne treba vino. Da, ali prvenstveno zbog čega sam se ja vratila, ne zbog tih konferencija, oni su opet došli slučajno, već zbog tih ljudskih priča za koje ja sada zaista imam malo vremena, pogotovo kad nas ovako sateraju izbori. I meni je žao što ne mogu više da se posvetim tim ljudskim nego tim političkim pričama, jer evo sad da otvorimo ti i ja, moj telefon, tu je bezbroj poruka, jer može pomoć, jer mi imamo ovo, u našem domu zdravlja je ovo, u našoj firmi je ovo ovako, ali molim te ako mogu da ostanem anoniman. I ovo je jedan put kada ja isto želim, ja razgovaram i sa svim tim ljudima, da možda razmisle da malo više ne ostaju anonimni, ako možemo tako da kažemo, da pokušamo da ohrabrimo ljude i da jeste sve to strašno i jeste sve to mučno, ali kada vas ima više na toj strani, onda oni to ne mogu. I evo, posljednji slučaj koji pokazuje jeste selo Bavanište u koje sam ja otišla i banula tamo u sred noći jer nisam mogla da verujem da je zaista neko preuzeo stvar u svoje ruke i rekao nećeš me više blokirati. Znači kuća poljoprivrednika Jovana Jovanova koja je blokirana naprednjačkim automobilima koje su blokirali njegovi ljudi iz njegovog sela koji se zalažu za isto što i on, drugačije razmišljaju. Znači, to je jedan od primjera koji, ja nisam mogla da verujem da se to desilo. Znači, bila sam na tribini u Zrenjaninu i poslala sam urednicima poruku, ja sad idem u Bavanište da proverim da li se konačno desilo da je neko stao iza nekog i da taj poljoprivrednik nije usamljen kao što sam ja bila usamljena. Eto, posle 5 godina, to je prvi primjer gdje se zaista došla i zatekla tu sliku da jesu ti traktoristi i da su ti ljudi u pola noći morali da dolaze da se izvinjavaju. To je predivno. To stvarno jeste jedno veliko svetlo na kraju tunela. A za mobing, ovo što si rekla, ta usamljenost je možda i ključna. Jer mislim da te ona drži u nekoj vrsti kao... Ti kada si u moberskoj atmosferi, to je kao da si u nekom izmenjenom stanju svesti. Pa da, ja sam to tako definisala. Ja hodam i druga ja je pored mene. I sad ta druga ja nešto radi, a ova zna da to ne. Da, a uverena si da nema izlaza. Mislim da ta izmenjena stanja svesti, ajde taj loš osjećaj u redu. Ti si u lošoj situaciji i loš se osjećaš. To je u suštini mislim, normalno je da se loše osjećaš kada ti je loše, ali nekako mislim da to izmenjeno stanje svesti je taj osjećaj da izlaza nema, da si sama i da si apsolutno odbačena. Ali to nije pogrešan osjećaj, to je to. Ti nemaš, ti ako hoćeš da se baviš tim poslom, ti nemaš gde da se baviš tim poslom. Ti u tom trenutku nemaš, kao i u ovom trenutku nemaš gde da se baviš. Znači, možeš ti, ne znam, da pišeš knjigu kako se postavljaju pitanja i da, ne znam, najsjajnije postavljaš pitanja, ti ne možeš jer je sve i dalje zatvoreno. Dakle, ali eto, ako nekome može da pomogne, to je taj slučaj u Bavaništu gdje, eto, posle 5 godina ja prvi put primetim da neko zapravo zaista nije sam. I to je možda najbolji način da se to pokaže, da se pomogne ljudima. Ali meni se čini da sve vreme dok govoriš, jer se baš si trudim jer su mediji opet i meni bliski i ne želim da se ograničimo na medije jer je ovo mnogo šire. Ovaj model ponašanja o kom si govorila se stvarno dešava u svim sferama. I nekako čini mi se da taj model podrške koji je u tvom slučaju izostao, a koji se sada dogodio, izostaje upravo zbog toga što smo mi skloni da upiremo prstom na one tamo. I mislim da opet i ta usamljenost ima negde logike za te ljude koji su jako dugo, recimo, u nekom javnom preduzeću i možda nisu učestvovali u nekim korupcijama, ali su se trudili da ih ne budu svesni, iako su ih bili svesni i koji sada imaju taj neki osjećaj da ne mogu da izađu. A to se dešava i sa novinarima. Pa me sada baš Iskreno me zanima tvoje mišljenje, jer je u praksi podeljena. Podeljeni su stavovi o tome da li su novinari koji danas rade za režim, koji postavljaju naručena pitanja novinari, da li su saradnici, da li ovo, da li ono. Kakav bi tvoj odnos bio prema nekoj od koleginica koje bi sada istupile? Naravno, tu ne govorimo o tajkunima, vlasnicima, kreatorima priče, nego o tim nekim ličnostima koje su se tu zagubile. I šta misliš o cijeloj toj priči? Pa mislim da je možda ima takvih slučajeva koji sada kao istupaju i kao eto, shvatili su da možda to nije to sad baš tako javno i nisu to baš one ličnosti koje smo mi navikli svaki dan da ih slušamo i gledamo u tom postavljanju pitanja, ali ljudi koji su dugo u ovom poslu apsolutno sve znaju. I možda je sada malo kasno. Možda je sada malo kasno. Oni koji su počeli juče, preključe pa shvatili, to su ljudi koji im treba dati punu podršku. Ovi koji posle toliko godina, ja ću reći 2 decenije, shvataju, to je samo želja da se možda spase neko ukoliko vidi da se taj brod malo zaljulja u kojem su oni bili i plivali potpuno bez ikakve pobune, radili ono što nije njihov posao. Znači, nisu to, ja ne mogu da kažem su to naše kolege. Oni rade jednu vrstu propagande i rade je svaki dan. I u samom postavljanju, nema nam ništa da kažemo, u samom postavljanju tog pitanja i načinu postavljanja tog pitanja i vi vidite da je to propaganda koja je... Ja imam... To su ljudi koji sede pored mene. Nisu samo sa Pinka. To su ljudi koji sede s Tanjuga, Aloa, Informera, Objektiva, svih tih redakcija. Oni se tresu kada postavljaju pitanje. Ja sam nekoliko puta na tom Andrićevom vencu imala problem. Znači, neko će se srušiti pored mene. Znači, nemojte se... Što se trese? Znači, oni drže telefon i tresu se. Znači, postoje snimci za to. Mislim, ništa ne govorim na pamet, naravno, koje nikada nismo objavili, niti ćemo. Ali ti ljudi zaista osjećaju strah. I njima treba pomoći da se oslobode straha. Ali možda je, što se tiče naše profesije, malo kasno da se uoče neke stvari. Možda neke stvari su mogle da se uoče mnogo ranije. Da sam ja, i možda sam ja sad sebična, da sam imala podršku, i pa jesam, pa nema baš šta sad, ne znam. Ali ajde da kažemo, evo, tu redakciju su posle godinu dana napustili svi. Bilo je 10 kolega. Svi do jednog su je napustili. Neki su ponovo u toj vrsti medija, neki, mnogi nisu. A ajde da kažemo da, recimo, sam ja, da li bismo možda mogli da nešto uradimo, da smo svi tada se pobunili u istom trenutku. Da smo svi blokirali te automobile. Da li bi se oni nama izvinjavali? Evo sada vidimo da bi. Pa dobro, možda i oni svi mogu da stanu jedni uz druge pa da prestanu da se tresu, ali to je druga priča. Ovo što si rekla za godine je jako važno, jer ja to isto mislim. I ja sam te isto i pitala koliko si godine imala kada je krenuo mobbing. Stvarno nije isto da li na tebe vrši pritisak urednica i kao premijerka, a ti imaš 30 i već si formirana apsolutno i karijerno i profesionalno i što se tiče karaktera i što se tiče svega, ili imaš 22. Ti za 22 jesi punoletna, možeš da glasaš, ali ti još uvijek imaš toliko sumnje, toliko nesigurnosti. Još uvijek, pa ne znaš, nisam ni ja ni prvih tih godina ni znala, pa onda kao krećeš ti samo neku borbu protiv vetrenjača. To, i ti veruješ, ti u 22 godine ti tražiš mentore i tebi kada se neko postavi na tu poziciju, mnogo je teško, znaš, nije isto. Nije, zato ja kažem da predsjednik ne voli nas matore novinare koji znamo tu ružnu prošlost. Ima li nešto što taj čovjek voli više? Mislim, ne mogu stvarno. Ima vino, videla si sama. Ja sam toliko nesrećna zbog toga što znam šta se moj predsjednik voli, šta ne voli, koje su njegove lične preferencije, da li igra futbal, ne igra futbal, da li pije vino, da li jede grašak, da li ume da jede višnje i zašto ja moram da znam te informacije po Bogu. Mislim, kao to radi administrativni radnik, si čoveče, idi deli ordenje. Znači, stvarno, mislim, to je jako, u stvari, isto čudna situacija. Pa jeste li tako? Šta da ti kažeš? Čekaj, sada lezi pa počne iz početka. Jeste, ja sam navikla, da, ono kao pratim njegov Instagram profil, ali kao želi da se ponaša kao sa normalan svet, ali prosto nije. Mi svi to vidimo da to nije, da je to usiljeno i da predsjednik nije uopšte takav kakav želi da se predstavi sada možda nekoj novoj populaciji, možda tim ljudima koji su tada imali 15, 16, 17 godina, oni su sad stasali, porasli su, pa kao da vidimo da su sad svi oni cool i da su zapravo dobri, a evo onda izađemo sa ovakvom nekom pričom šta zapravo rade i čime se zapravo bave. I sada kako privodim ovaj razgovor kraju, moram to da te pitam, zato što stvarno pratiš rad cijele te mašinerije od samog formiranja i rekla si da apsolutno postoji eskalacija i u vrednostima i u ponašanju i u tom nivou bahatosti koja se verovatno dešava na svim nivoima, ne samo u medijima. Da li predviđaš da će to da se nastavi ukoliko se ne zaustavi na neki način? Da li misliš da to može da ide još dalje? Ili je ovo neki vrhunac koji su dostigli? Ne, to može da bude još gore. Znači, kada se oseti taj pad, to će biti još gore. Kada se oseti gubitak moći, gubitak podrške u ljudima, to će biti još gore nego ovo što sam možda ja doživljavala kada je ta moć rasla. I ne znam, sad će da bude da mračim. Ja svaki dan kad se provodim vratim s konferencije, ja kažem vlada će još 100 godina. Mislim, zbog svih tih manipulacija koje ja vidim i koje pokušavam da nekako predstavim i koje se sve moje kolege trude da ih predstave i da ih obelodane i da pišu o tome i razni istraživački novinari, novinari u novinama i mi koji svaki dan moramo s tim mikrofonom da se pojavljujemo. Mnogi ljudi to ne vide. Ne mogu prvo, nemaju tehničkih mogućnosti da to vide. I ja mislim da se to neće zaustaviti. Sećam se da na jedan protest nisam otišla, ali sam prolazila nešto kroz centar grada i zaustavila me jedna gospođa i kaže Žaklina, jer će sad sve biti mnogo bolje. Ja kažem gospođo, neće. I ona kaže pa šta ću ja sada da radim? Ja rekao pa ništa, šta ćete da radite kao i svi mi. Mislim, to je borba koja traje i koja će trajati. Eto, ako izađe što više ljudi na glasanje, možda će se ona malo poremetiti i to je to. Malo po malo mora da se remeti. Ne može ona trajati večno, ali ja ne mislim i da će se završiti sljedećeg mjeseca. Mnogo ti hvala. Hvala ti na iskrenosti, hvala ti na razgovoru. Ajde, ja mogu sad da obrnem ovu tvoju priču na pozitivu, da ne bude da smo skoro izmračile. Pošto smo počele sa vinom. Najusamljeniji se osjećamo onda kada smo na korak od izlaza. Dobro, neka bude tako. Može da se posmatra i tako, pa ćemo vidjeti. Ali hvala ti zaista mnogo i mislim da je jako vrijedno to što govoriš o tome, jer je to jedna velika tema koja se ovdje vrlo lako tretira, bez dovoljno ozbiljnosti. Mislim da je tek u začetku i mislim da je ovo što si rekla značilo mnogima i da znači mnogima, ne samo u mediju. Nadam se da se vidimo ponovo. Baš i. Mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka. Thank you.